dakle, ukidaju se olakšice, mladima će bruto plaće, kažete, pasti za 300 eura. Poslodavci su u nevirici i boje se što će biti. Što kažete uopće na takvu poticaju, ako uistinu dođe? Nas to uopće ne iznenađuje, jer vam je rebalans proračuna pokazao, koji smo nedavno analizirali, strategiju hrvatske vlade smanjenja općenito u demografiju. I nikad se još do sad nije dogodilo ovako mali postotak budžeta, odnosno BDP-a šire gledajući, da se ulaže u demografiju, i tu se i Most nametnu, jer smo ponudili rješenja koje bismo trebali napraviti i napravili proračune, da bi otprilike negdje oko 3% BDP-a trebalo izdvajati da napravimo izmjenu trendova i da krenemo u revitalizaciju naše domovine. Tako da ovi potezi uopće ne iznenađuju, to je nastavak politike vlade smanjenja u najvažniju politiku, a to je demografija, i mislim da bi se cijeli politički spektar složio da nam je to u ovom trenutku najbolnija tema, ne samo ekonomije, nego i gospodarstva. Prema tome, kada još na ovakav način to pokažete i gdje ćete još dodatno kazniti poduzetnika, a preko poduzetnika mlade, to je zapravo samo nastavak neshvaćanja srednjeročnih i dugoročnih posljedica koje će imati to na naše društvo. Ima li logike da onima koji su ovdje uzimaš, a onima koji su otišli preko granice, da im daješ da se vrate? Otići će i ovi. Mi se tu slažemo i mislim da bi tu trebalo više pravedno oporezivati, pravedno raspoređivati taj novac. Čak i ove neke prijedlozi koji su bili da će kao smanjivati dohodak i tako dalje, to je sve smišljeno napravljena politika, gdje vi zapravo sa smanjenjem poreza na dohodak ćete poticati potrošnju, jer oni gledaju što zapravo njima generira najveći zapravo novac u proračunu, a preko potrošnje i PDV-a će to opet završavati u proračunu Republike Hrvatske. Prema tome, mislim da treba tu biti jedna pravedna politika, jer kada netko izvana, ko će se htjeti vratiti nazad, ako će vidjeti da je to pravednija Hrvatska, htjet će u njoj živjeti. A sa ovakvim politikama će se događati da netko ko će to gledati iz Hrvatske će otići van u inozemstvo, jer će se postavljati pitanje zbog čega bismo plaćali to u proračun, da bi vraćali ljude, i na kraju imamo opet zatvoreni proces nezadovoljnih ljudi. Mi se s time ne slažemo, smatramo da bi to trebala biti politika pravednosti, raspoređivanja, ali ponavljam, dakle, demografija kao takva je ispuštena iz proračuna, nikad manji izdaci, i upravo ovo financiranje mladih i plaće mladih to pokazuju. I smatramo da to ne ide u dobrom smjeru, i to smo uputili kritike i daćemo i naše prijedloge.